Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Forum 1, emisiju grada Pule. Večeras pogledajte. Za 5 godina na hidrobazi niče novo turističko naselje. U akciji čišćenja na Sakorđani prikupljeno 3 kubika smeća. Na tržnici otvorena izložba hrane i pića Histrija. Više u minutama koje slijede. U srijedu je do kasnu noć zasjedalo po 16. put aktualni saziv Pulskog gradskog vijeća. Na dnevnom redu našla se 21 točka. Na dnevnom redu bile su točke o poslovanju gradskih javnih ustanova, razne izmjene i dopune GUP-a, podnesena su izvješća o programima gradnje objekata, održavanju komunalne infrastrukture, zatim odluke o imovinsko-pravnim odnosima, akcijskom planu energetski održivog razvitka, te brojne druge odluke. Jedna se ticala daljnjeg uređenja hidrobaze. Naime, već više od 3 godine sustavno se izvode radovi na uređenju javne gradske plaže na hidrobazi, u što je do sad uloženo više milijuna kuna, a što se nastavlja i u ovoj godini. Točka koja se sinoć našla na gradskom vijeću bila je zapravo usvajanje odluke Vlade Republike Hrvatske od 23. svibnja ove godine, a koja ide za tim da na lokaciji hidrobaze Pula u skoroj budućnosti dobije još jedno turističko naselje. Znači, radi se o projektu hidrobaza gdje se planira napraviti ugostiteljska turistička resort namjene kapaciteta 1200 kreveta, T1, T2, T3, koje će u biti putem javnog poziva ponuđeno, a najpovoljniji ponuditelj obavezan je na prostor obuhvata turističke zone hidrobaze od ukupne površine 281.986 metara kvadratnih, od kojih je 164.187 metara kvadratni u zoni T1, T2, T3, a 117.805 metara kvadratnih zemljišta u zoni R2 izgraditi građevine ugostiteljsko-turističke namjene koje će se sukladno posebnim propisima moći kategorizirati minimalno s 4 zvjezdice. Pravo građenja daje se na rok od 50 godina. Početna vrijednost koju ponuditelji moraju podnijeti za osnivanje prava građenja iznosi 2 milijuna i 318 tisuća kuna. Vrijeme potrebno za realizaciju cijelog projekta iznosi 5 godina. Vijeće je sa 19 glasova za, bez glasa protiv i sa 3 suzdržana prihvatila ovaj prijedlog. Prošloga je petka svečano otvoren vatrogasni dom Dobrovoljnog vatrogasnog društva Pula i sjedište područne vatrogasne zajednice Pula. Prostor, odnosno zgrada na adresi trg 1. istarske brigade 13, grad Pula je u studenom 2016. dodijelio na uporabu Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Pula i Pulskoj područnoj vatrogasnoj zajednici, kojeg su oni uredili za svoje potrebe, a sveukupna investicija iznosila je na kraju 4 milijuna kuna. Tu je ovaj rasadnik vatrogastva. Mi idemo od mali pa do odrasli, obuke, preventiva i tako dalje, školovanje, i od tih članova zapošljavamo javno. Evo, u javnoj su mojih iz DVD Pule, ne znam im ni broj. Evo, tako da to je to, zato kažem to je rasadnik. A za taj rasadnik je potreban ovakav objekat. Dobrovoljno vatrogasno društvo iz Pule trenutno okuplja 90 registriranih članova, od kojih 50 izvršujućih, te 32 pripadnika vatrogasnog pomlatka i mladeži. Možemo zaista izraziti zadovoljstvo što, evo, Dobrovoljno vatrogasno društvo Pula zaista dobiva jedan reprezentativan prostor u kojem će se moći kako dodatno razvijati, organizirati, planirati, ali i usavršavati svoje vještine za sav onaj potreban rad na terenu. Ne treba posebno isticati koliko smo mi ponosni na naše vatrogasce, na naš sustav vatrogasne zaštite koji je priznat i dobio nekakva određena i priznanja za kao najbolji sustav u Republici Hrvatskoj. I evo, mi smo zaista ponosni što ćemo sada sa ovim prostorom tu razinu vatrogasne zaštite zaista dignuti na još jednu višu razinu i evo, ja vjerujem da će vatrogasci sami biti zadovoljni uvjetima svoga rada, a što je najvažnije, vjerujem da će nastaviti raditi odgovorno i hrabro svoj posao kao što su ga radili do sada, da budu na ponos svih nas. Zgrada u neposrednom susjedstvu Herkulane ima više od 500 kvadrata.
s tim da je u glavnini prostora smješten DVD, a u manjem dijelu područja vatrogasna zajednica. U sastavu je na kraju ukupno 1400 ljudi, a posao im olakšava i videonadzor. Oko 30 kamera diljem Istre danonoćno naime bilježi svaki pokret. Snimaju površinu od 3500 četvornih kilometara, a nad Rovinjom leti i jedan dron. U organizaciji grada Pule, turističke zajednice grada Pule, zajednice tehničke kulture i Crvenog križa, prošle se subote na Pulskoj Sakorđani održala 24. po redu eko akcija čišćenja akvatorija i priobalja. Potez koji se čistio protezao se od uvale Sakorđana do hotela Splendid. Ove godine prikupljeno je samo 3 kubika otpada, što pokazuje sve veću osviještenost građana i turista po pitanju ekologije. U moru je bila manja količina smeća i to uglavnom sitni otpad, dok je na priobalju uglavnom sakupljeno nešto sitnog otpada u grmlju i šumarcima, koji nažalost služe kao zamjena za kante za smeće, ali i krupnijeg otpada, kao na primjer krevetić za bebe, plastična stolica, romobil, WC školjka i sl. Sve u svemu, i ova je akcija pokazala da je iz godine u godinu smeća sve manje. Pa je, ipak je nesporedivo manje smeća. Ja se sjećam jedna od mojih prvih akcija, jer ja nisam tu svih 24, ali jedna od mojih prvih akcija da me malo šokiralo kad smo našli invalidska kolica u moru, našli smo telefonsku govornicu, ogradu, tako da to mi je baš onako bilo malo zastrašujuće kako neko uopće takve stvari može bacati u more. Uz ronioce sudjelovali su i članovi radio kluba Arena Pula te volonteri Crvenog križa koji su sakupljali otpad na priobalju, a vreće sa izronjenim otpadom odlagali na suho. Znači, Hrvatski Crveni križ je prije 3 godine napravio ugovor i suradnju s Ministarstvom za zaštitu okoliša. Obzirom da je negdje u našem sustavu djelovanja prevencija, ekologija, mora, priobalja, kroz našu službu spasilačku i tako dalje, negdje smo dogovorili sa Hrvatskim Crvenim križem da ćemo to raditi na cijelom našem području, gradskih plaža i tako. Međutim, kako su već turistička zajednica i ronilački klubovi godinama unazad to radili, mi smo se samo priključili i dodali na vrijednosti, tako da ne čistimo samo podmorje, nego i priobalje. Imamo danas ovdje oko 30 naših volontera koji čiste priobalje i koji sakupljaju vreće u koje ronioci slažu dio iz mora. Evo, baš su komentirali ljudi koji već 24 godine to rade iz zajednice tehničke kulture, gospodin Antoni i Sanja iz turističke, da je svake godine sve manje otpada. Smeće koje je prikupljeno u vrećicama koje je osigurala FINA, na kraju su pokupili djelatnici Pula Herkulaneje. U akciji je također i sudjelovao MUP, čiji su službenici održali prezentaciju nacionalnog edukativnog programa Zdrav za 5, o važnosti osvješćivanja mladih i ostalih, o štetnosti utjecaja alkohola, droge i kocke na ljudski organizam. Svim sudionicima akcije organizator je osigurao zaštitnu opremu za prikupljanje otpada i majice sa logom Eko akcije, a po završetku čišćenja Arena Hospitality Group počastio je sve sudionike ručkom u restoranu Zlatne stijene. Na Pulskoj tržnici tijekom vikenda udruga Centar za zdrave životne navike Vita Nova organizirala je manifestaciju pod nazivom Zdrave navike, zdrav život. Događaj se organizirao 3. godinu za redom u cilju promocije zdravog načina života, zdrave prehrane i redukcije stresa. Iz udruge su tako pripremili više od 200 obroka, a svaki obrok koji su pripremili sastojao se od 5 do 6 vrsta hrane. Primarni cilj ove akcije bio je prikupljanje sredstva za pomoć onkološkim bolesnicima. Tako je i predsjednica udruge istaknula zdrave namirnice za onkološke bolesnike. Svjetska zdravstvena organizacija preporuča, znači, zamjenu crvenog mesa sa bijelim ili sa ribom. Također preporuča zamjenu rafiniranih šećera, ugljikohidrata sa integralnim i cjelovitim žitaricama. Također preporuča smanjivanje unosa soli, preporuča
Tako zamjenu znači masnih kiselina zasićenih sa nezasićenim masnim kiselinama, to je prvenstveno naše divno maslinovo ulje, imamo tu i ostala hladna prešerna ulja kao što je sezamovo, kao što je bučino i tako dalje, da sad ne nabrajam. Također znači preporuča i unos leguminoza, to su zapravo mahunarke. Mahunarke su po sastavu imaju puno bjelančevina, a bjelančevine su zapravo zamjena za meso ukoliko se pravilno kombiniraju u žitarice. Udruga Centar za zdrave životne navike Vitanova nastala je u rujnu 2016. godine. Njezin je glavni cilj da pomaže onkološkim bolesnicima da prihvate bolest na jedan drugi način. Kroz svoje aktivnosti redovito provodi radionice tehnike opuštanja, tehnike koje uče kako se nositi s teškim emocijama, tjeskobom, strahom od smrti. Emocije i misli su ono što nas određuje, istaknula je Berkarić i dodala kako kroz udrugu rade i gong terapiju, koja znanstveno dokazano pomaže u poboljšanju stanja u organizmu. Da bismo se mogli izliječiti, naravno medicina je broj jedan, naravno da da, barem to je moje mišljenje jer sam ja tako postupala, ali onda imamo i komplementarne stvari koje nadopunjuju zapravo sve ove tehnike, pomažu medicinskim tehnikama da još bolje djeluju. Drugo izdanje međunarodnog hrvatskog turnira Arena Open održano je proteklog vikenda u Puli u organizaciji Hrvatskog kluba Istarski borac. U odnosu na godinu dana ranije, kako kažu organizatori, ovogodišnji je turnir po broju učesnika znatno veći, što potvrđuje brojka od 302 sudionika iz 12 zemalja. Grčka, Slovačka, Češka, Slovenija, Mađarska, Italija. Vjerojatno sam još nekoga i zaboravio, ali otprilike to je to. S obzirom na prošle godine gdje smo imali 150 takmičara, znači za 100% smo ovaj put digli broj natjecatelja. A sam turnir bio je koncipiran na način... Koncipiran je znači, mlađi dječaci, stari dječaci, kadeti i isto to u ženskoj konkurenciji. Znači sve te kategorije u ženskoj konkurenciji. Ovako, budući da ovo drugo izdanje, recite nam kako je to sve krenulo lani? Kakva je bila inicijativa? Pa iskreno krenulo je, hoćemo turnir, nećemo, imaju ga svi, ajmo i mi. I tako da smo prošle godine nakon ruku organizirali taj prvi turnir. Ovaj drugi je puno bolji i mislim, svake godine gledamo da idemo što više napred. Ne? Kako će biti i sljedeće? Pa nadam se 450 na natjecatelja, ako ne i 500. Zeleni med, hladno, prešano, suncokretovo ulje, bučin namaz, samo su neki od proizvoda koje do subote možete pronaći u centru Pule. Izvorni hrvatski proizvodi dio su 26. Histrije, prodajne izložbe hrane i pića koja je nastala u organizaciji Županijske komore Pula. Ovogodišnja Histrija održava se na Narodnom trgu kraj gradske tržnice. Okuplja 21 izlagača, od kojih njih 11 predstavlja čak 14 novih proizvoda. Ti proizvodi dobili su i posebna priznanja, a jedan od njih je i ovi keksići, odnosno čajno pecivo sa džumbirom i čija sjemenkama. Priznanja je proizvođačima dodijelila predsjednica Županijske komore Pula, istaknuvši kako je Histrija prerasla u manifestaciju na kojoj se predstavljaju proizvođači iz čitave Hrvatske. Naš cilj nije da imamo velik broj izlagača koji će se na nekvalitetan način pojaviti ovdje, dakle u neprimjerenom uskom prostoru, i željeli smo se odmaknuti, uspjeli smo od mnogih drugih sličnih sajmova na način da je ovdje u prvom planu kreiranje novog proizvoda, i evo na današnjoj dodjeli priznanja većina izlagača kaže već imam u glavi, planiram šta bih za drugu godinu kreirao, napravio i tako dalje. Iz Istre je priznanje za novi proizvod ove godine dobilo dvoje proizvođača. Oni su Delicija iz Buzeta i Tijele iz Galižane. Da je nastala jer
kao što sam rekao, volimo razviti nešto novo. Džumbir je vrlo popularan i zapravo jako paše uz keks, paše uz čaj, a čija sjemenke su super hrana koje imaju stvarno jako puno pozitivnih sredstava i pašu okus, onako hrskavo je, tako da je ispala jedna super kombinacija. Kremica je za mješovitu kožu, za masnu i za mješovitu kožu, balansira lijepo i 100% je prirodna. Histrija je dobar poticaj i za razvoj mladih poljoprivrednika. Ja imam 24 godine, završio sam fakultet, malo sam išao vani, volontirao, radio, vratio sam se i sad sam htio krenuti u neku novu priču i malo onako za sebe naći neki posao da mladi, da pokažemo da se može raditi i živjeti od onog što se privređuje. No. Velika novost ovogodišnje Histrije je i gastro priča, to jest kuharske radionice koje se održavaju od 11 do 13 sati na prvom katu tržnice u novo otvorenoj didaktičkoj kuhinji. Kuhaju sve vrhunski kuhari, nabavljamo namirnice na tržnici, ovdje kuhamo, pozivam ih da sad dođu, a i da dođu i poslije ova tri dana. Ako hoće mogu donijeti svoje namirnice pa ćemo zajedno kuhati. Pored kuharskih radionica u sklopu Histrije, jučer je u gospodarskoj komori održano i predavanje na temu branding, a danas okrugli stol na temu trgovina u gradu. Na samom otvaranju Histrije podršku organizaciji dali su grad Pula, Istarska županija i turistička zajednica grada Pule, ističući kako je ovo dobar spoj poljoprivrede i turizma. Štandove možete posjetiti još sutra i u subotu do 20 sati. Međužupanijsko stručno vijeće ravnateljica i ravnatelja dječjih vrtića, osnovnih i srednjih škola Istarske i Primorsko-goranske županije talijanske nacionalne manjine održano je danas u talijanskoj srednjoj školi Dante Alighieri u Puli. Nakon uvodnih riječi voditeljice županijskog stručnog vijeća, u radu vijeća sudjelovali su i gosti iz Italije i Ministarstva obrazovanja. Abbiamo assistito a un incontro direi storico. Il caposettore del Mogu reći kako je ovo danas povijesni događaj, jer u radu vijeća sudjeluje i načelnik samostalnog sektora za nacionalne manjine pri Ministarstvu znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske. Riječ je o tijelu koje pri Ministarstvu postoji tek godinu dana. Prisutnim je ravnateljima predstavljen rad tog sektora. Osim toga, o kreativnosti školskih ravnatelja u Italiji prisutnima je govorio ravnatelj talijanske srednje škole Primo Levi iz Montebelluna. Iz svijeta rada gosti su nam bili predstavnici jedne talijanske teleoperaterske tvrtke koja posluje u Puli. Inače, ovo vijeće služi razmjeni iskustva ravnatelja raznih ustanova. Le pagelle, i registri elettronici, quindi tutte le parti tecniche, tecnologiche che sono molto lontane a noi. Članovi vijeća dotaknuli su se potom i tekuće problematike kao što su udžbenici za kurikularnu reformu, nakon čega je održana i koordinacija ravnateljica i ravnatelja osnovnih i srednjih škola sa savjetnicima Agencije za odgojno obrazovanje. Pod svjetlima pozornice posljednjeg dana svibnja na daskama koje život znače zablistalo je 267 promovenata Fakulteta ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković. U velikoj dvorani Istarskog narodnog kazališta promovirana su 4 sveučilišna magistra ekonomije te 82 sveučilišna magistra poslovne ekonomije. Svoje tragu u knjizi diplomanata ostavilo i 16 sveučilišnih prvostupnika ekonomije, 164 sveučilišna prvostupnika poslovne ekonomije, kao i jedan diplomirani ekonomist sveučilišnog do diplomskog studija po predbolonjskom programu. Diploma koju ćete uskoro dobiti potvrđuje da razumijete ekonomske pojave u društvu. Potvrđuje da ste odgovarajuće opremljeni za početak jedne dinamične tržišne utakmice, da ne kažemo drame. Na vama je sada odgovornost da znanje koje ste stekli primijenite u praksi i kontinuirano ga nadograđujete. Budite kreativni i predani svoje ideji. Budite odvažni, hrabri i borbeni. Ali ostanite dostojanstveni u svom djelovanju jer djela su ta koja uistinu odražavaju našu pravu bit.
U skladu s tradicijom akademske zajednice, predstavnici promovenata pročitali su prisegu o preuzimanju posebnih obaveza i prava svojstvenih stečenom akademskom zvanju, te uputili zahvalu nastavnicima fakulteta u ime svih diplomanata. Prisežem da ćemo svoje znanje proširivati i dopunjivati znanjima i iskustvom drugih, te ga nesebično koristiti za dobrobit ustanova u kojima ćemo raditi. Da ćemo suradnicima i posebno mlađim naraštajima pomagati u njihovom osobnom i stručnom razvoju, te da ćemo stečena znanja koristiti na opće dobro i boljitak naše domovine Republike Hrvatske. Prisežemo. Pomicanjem uresa na kapi s lijeve na desnu stranu, promoventi su na posljetku obilježili ulazak u akademsku zajednicu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana. Lijep pozdrav!